Jedan zasad prilično nezastupljen sport u Hrvatskoj bio je povod našem posjetu Zaprešiću. Naime, tamošnji su Jelačićevi Novi Dvori po osmi puta ugostili tradicionalni turnir u golfu, kojeg organizira časopis Turist Plus u suradnji s turističkom zajednicom grada Zaprešića. Grad Zaprešić u neposrednoj blizini metropole sa vrlo dobro riješenim načinom dolaska. Dakle, nije nužno doći svojim automobilom, može se doći i vlakom sa glavnog kolodvora do Zaprešića, može se doći čak i biciklom, a ovaj prostor u ova vruća ljetnja vremena nudi i niz mogućnosti provođenja slobodnog vremena i rekreacije, a svakako smo tu posebno ponosni na ovaj kompleks Jelačićevih Novih Dvora koji na 20 hektara šumovitog prostora sa prekrasnim stazama za šetnju nudi mogućnost provođenja vremena u rashlađivanju, a tome doprinosi i ovaj uređeni prostor restorana Golf, pa naravno uz bogatu ponudu specijaliteta i sladoleda u ovo vruće vrijeme, jer posebno se ponosimo na sladoled Grofice Jelačićke, to moraju svi doći probati, je prekrasno doći i provesti vrijeme u Novim Dvorima. Turnir je uvijek početkom sedmog mjeseca. Igraju igrači iz Zaprešića, Zagreba i šire okolice, pa tako i ove godine imamo 30 igrača svih kategorija, od najmlađih kadeta i kadetkinja, prek juniora, gospoda, dama i seniora. S oko 1500 golfera u Hrvatskoj može se reći da je golf još uvijek u usponu, no Zaprešićki je klub Ban Jelačić s oko 240 članova po članstvu, ali i po rezultatima drugi po veličini u zemlji. Golf centar je otvoren svaki dan od 8 ujutro do na večer, a kad ima ljudi radi i na večer, jer imamo jedini u Hrvatskoj noćnu rasvjetu. I imamo i nastrešnicu, tako da se može trenirati i vježbati i kad su loši vremenski uvjeti. A osim golfa, Zaprešić ovoga ljeta nudi još što šta. Uz bogate programe i događanja u našem gradu, za one koji neće otići ovo ljeto na more, pozivamo ih 21. srpnja ovdje u Nove Dvore na tradicionalne žetvene svečanosti, a krajem 8. mjeseca također ovdje u Novim Dvorima idu dva programa, jedan se zove Nori Dvori, organizira ga udruga Outsider, to je program za mlade, i udruga za promicanje kršćanskih vrijednosti, također organizira jedan prekrasni tjedan festivala, kraj ljeta provesti u Novim Dvorima, već se svi pomalo i vraćaju onda sa smora i priprema je za školu, ali još uvijek vrijedi doći. Pozivamo sve gledaoce Z1 da navrate u Zaprešić Nove Dvore, da se uvjere u ljepotu Novih Dvora i golf ovdje. Ovo je idealno mjesto za početi igrat golf, za naučiti golf. S golfom ili bez njega, s nekim posebnim povodom ili bez, sladoled Grofice Jelačić i hladovinu šetnica Novih Dvora teško je odbiti, zar ne? Čak 1500 km ovih je 14 biciklista iz francuske pokrajine Saint-Simon do Dugog Sela prešlo, može se reći, iz čistog prijateljstva. Predvođene predsjednikom odbora za bratimljenje s Dugim Selom Jean-Marie Gondrijem, ove su entuzijaste dočekali gradonačelnik Vlado Kruhak te njegov zamjenik Ivan Gereci. Čestitam biciklističkom klubu, odnosno vama kao pojedincima, na ovoj turi. Ovo nije Tour de France, ovo je malo još jače. I svaka čast, ovo je trebalo izdržati, ja vam se divim. Za ovaj veliki pothvat francuski su se biciklisti pripremali godinu dana, a osim fizičke i psihičke pripreme valjalo je sakupiti i nešto novca zbog čega su organizirane razne zabave. Tako su ovim velikim sportskim pothvatom i impresivnom prijeđenom kilometražom obilježili i 20. godišnjicu svoga rada. Možemo reći da zapravo cijela priča još krenula tamo davno za vrijeme ratnih vihora koji su ovdje bili preko privatnih veza određenih ljudi koji su jednostavno i poznanstava imali od ranije, dakle iz nekih ranijih godina. Ljudi su počeli slati pomoć ovdje iz Francuske, to je bilo dakle u vidu hrane, lijekova, posteljine i tako dalje.
i s vremenom se ta suradnja intenzivirala, ona se širila i na druge dijelove Hrvatske, tako da smo mi povezani na taj način recimo sa gradom Lipikom, jer su često svi, uvjetno rečeno, vozači kamiona iz Francuske spavali u Dugom Selu, to je bila nekakva točka do koje su dolazili prije nego što su kretali prema ratom stradalim područjima. Evo tako, mic po mic, naravno ljudi su najbitniji uvijek u svakoj suradnji, tako je bilo i ovdje. Došli smo na ideju da nakon 10 godina, nakon rata, u principu stvari pomalo počinju sazrijevati i određeni ljudi u Francuskoj koji su tada pomagali su došli na čelne pozicije u svom kantonu i jednostavno evo, ideja se rodila da se krene u formalno potpisivanje sporazuma, to je i učinjeno. I evo, suradnja je krenula, ide u dobrom smjeru, mi već kontinuirano nekoliko godina se intenzivno posjećujemo, tako će biti i ove godine. Povod uzvratnom posjetu u Francusku tjedan je Hrvatske kulture, gdje će se Dugo Selo predstaviti u najboljem svjetlu, među ostalim i uz pjesmu i ples kulturno-umjetničkog društva Preporod. Sve ovo što činimo i međusobne posjete i u sportu i u biciklizmu i u vatrogastvu činimo iz jednog osnovnog razloga, da širimo dobre odnose, prijateljske odnose sa Republikom Francuskom, što nam je izuzetno drago i nama posebno u Dugom Selu. I nadam se da ćemo tako i nastaviti dalje. Ova je ideja rođena tijekom prošlogodišnjeg posjeta izaslanstva Dugoselske vatrogasne zajednice kantonu Saint-Simon. Kada se razgovaralo i o proširenju suradnje poput razmjene studenata, susreta sportaša, ali i o ugušćivanju njihovih mališana u prijateljskom gradu, Biogradu na moru. A osim povelje prijateljstva, Dugo Selo i francusku pokrajinu Saint-Simon povezuje i Sveti Martin. Svečanim otkrivanjem oznake Svetomartinskog puta, Dugo Selo postalo je prvi grad u Hrvatskoj na ruti posvećenoj Svetome Martinu, koja povezuje Mađarsku i Francusku. Stopa Svetog Martina postavljena je još 2007. godine, te je samo tim činom ovaj grad postao dio kulturne rute na kojoj je i 50 drugih europskih gradova. Cijeli projekt je započeo u Francuskoj prije nekoliko godina. Znači, tamo postoji Europski kulturni centar Sveti Martin iz Tura. I zapravo u određenim zemljama gdje svetomartinska baština bogata postoje neke udruge koje zapravo su kao filijale, ili možemo to tako nazvati. Tako da svi zajedno radimo, ima jedna takva slična udruga u Mađarskoj, u Sloveniji, u Italiji, u Francuskoj, malo isto u Nizozemskoj. To je nešto što se širi. I mi zapravo djelujemo u jednom tom istom duhu i imamo zajednički taj projekt. On je normalan na kulturnom itinereru diljem Europe i postavlja se da bi označavao zapravo taj kulturni itinerer, dakle jedan od 29 priznatih od strane Europske komisije i Vijeća Europe. Mi smo ga ovdje postavili prvoga iz razloga što želimo da kao grad Svetog Martina u potpunosti, dakle u svim aspektima života, imamo i tu početnu i zadnju zapravo točku Svetomartinskog puta u Hrvatskoj. A Sveti Martin Dugo Selo povezuje i s još više od 40 gradova i općina diljem naše zemlje. Planiramo za dan grada, znači 11. u stvari u oči dana grada, znači 10. imamo u planu postaviti stopicu u Varaždinskim Toplicama i dalje, znači, i obilježiti i put Svetomartinski. Najkraćem mogućem roku ćemo i mi postaviti i stopu. Mi smo sad prva općina i župa do Dugog Sela, 30 km sjeverno prema Varaždinu. Znači nam isto kao i svim ostalim lokalnim samoupravama, ja bih rekao, koje nose župe, mjesta u svom nazivu, ime Svetog Martina, u kulturološkom, u turističkom i bilo kom drugom inom pogledu jednu promidžbu.
Oznaka Svetomartinskog puta izrađena je od bračkog kamena i taj prirodni materijal uklapa se u rad Centra Sveti Martin, koji osim što brine o kulturnoj i duhovnoj baštini Svetog Martina, promiče i zdrav način života, šetnju i biciklizam. Taj kameni stup ima nekakvu drugačiju funkciju, a to je započeti tu pješačku stazu koja već u velikom dijelom postoji u Europi, znači između Mađarske i Francuske, znači u Mađarskoj je tamo rođen, u Francuskoj je umro i tamo pokopan i taj put ide kroz Sloveniju i kroz Italiju i ima negdje oko 1800 km, zove se Via Sancti Martini i ona se velikim dijelom može prohodati. 1. srpnja datum otkrivanja oznake nije odabran slučajno, baš kao niti zastava Europske unije. Točno godinu dana nakon otkrivanja oznake, Hrvatska postaje punopravnom članicom Europske unije. Mi smo zato danas i ovaj stečak otkrili zapravo zastavom Europske unije, jer ona zapravo vodi na sve te stare rimske ceste koje su povezivale cijelu Europu, povezuju i dan danas i mi jednostavno se vraćamo zapravo tamo gdje pripadamo u zapadnoj europskoj civilizaciji. A na Martinbregu, podno crkve Dugoselskog zaštitnika, toga su vikenda domaći ali i gosti mogli zaviriti u srednji vijek, u vrijeme templara, vitezova i dama, u vrijeme lova sa sokolovima. Krenite i vi s nama na putovanje kroz vrijeme već u našoj sljedećoj emisiji.